Bog, kako ste? Ja sam dr. Aleksandar Mota, fizioterapeut, osteopat i autor digitalne knjige Tajne kralježnice bez boli. I danas vam želim pokazati super vježbu kako biste se oprostili od bolova u koljenu. Ali prije nego što započnemo video, da ne zaboravite, lajkajte ovdje ako me gledate na Facebooku, a označite sviđa mi se ako me gledate na YouTubeu. Inače ćete završiti s gledanjem videa, poželjet ćete pogledati još neki moj video i na kraju ćete zaboraviti. Nemojte zaboraviti, lajkajte i označite sviđa mi se sada na video. Glavna bol u koljenu koja danas postoji je bol u iveru. I to se obično događa zbog trošenja kako hrskavice, tako i same kosti patele. To je poznata patelarna hondromalacija. A vježba koju ću ti danas pokazati pomoći će smanjiti pritisak koji postoji između patele i bedrene kosti. Jer upravo ta kompresija povezana s pokretom i trenjem uzrokuje i ubrzava trošenje tog zgloba. To dovodi do nelagode i boli. Hondromalacija se ne događa preko noći. Ona se događa polako, tijekom dugog vremenskog razdoblja. Obično prvo osjetite osjećaj pucketanja, male zvukove u koljenu. Zatim se javlja osjećaj kao da imate pijesak u zglobu. Zatim puketanje postaje jače, intenzivnije. Ponekad čak možete i čuti taj zvuk koji se događa u koljenu. I tek nakon toga počinje osjećaj nelagode, koja prelazi u bol, koja može dovesti čak i do upale. Oticanje zgloba koljena. I zašto se to događa na taj način? Jer u većini zglobova našeg tijela postoji struktura koja štiti zglob. Zove se hrskavica. A ta hrskavica nema živčane završetke, odnosno vi ne osjećate hrskavicu. Hrskavica se troši, lomi se na sitne komadiće što otežava pokret. I vi to ne osjećate. Osjećate pucketanje, škripanje, osjećaj pijeska u zglobu. Nakon što se to trošenje već proširilo izvan hrskavice i došlo do same kosti, tada počinjete osjećati nelagodu. Tada počinjete osjećati bol. A glavni razlog tog trošenja, te hondromalacije patele, to je neusklađenost koja postoji između kosti bedra, femura i glavne kosti potkoljenice, tibije. I zbog položaja te dvije kosti, patela već ima tendenciju ići više prema vanjskoj strani. I zato je važan trening specifičnog mišića, koji se zove vastus medialis. Taj mišić će pomoći držati patelu u središtu zgloba. On će spriječiti da patela ode više prema vanjskoj strani, prema lateralnom dijelu. I povećava kompresiju između patele i bedrene kosti. Ali to praktički svi već znaju. I zato se radi specifičan trening. Ono što ćete danas naučiti je vrlo jednostavna vježba, koja će poboljšati poravnanje, položaj tibije, što je kost potkoljenice, i pomoći će smanjiti kompresiju patele, smanjujući trošenje, smanjujući bol i nelagodu. Dakle, patela je trokutasta kost koja se nalazi ovdje ispred koljena. Otprilike ove veličine ovdje. Otprilike to je veličina patele. Dakle, zbog samog neusklađenosti koja postoji između bedrene kosti i tibije, ta patela pravi mali kut. Ta patela već ima tendenciju ići više prema vanjskoj strani. I to jako povećava pritisak koji se događa između patele i bedrene kosti ovdje s vanjske strane, na lateralnom dijelu. Da bismo napravili ovu vježbu, koristit ćemo referentnu točku. A ta referentna točka je mala izbočena struktura s vrhom kosti koja se nalazi ispod patele. Odmah na početku tibije. To je goljenična kost. To je ova struktura ovdje. Ta se struktura naziva prednja tuberoznost tibije, ili za one koji su upućeniji, tati. T-A-T. Za izvođenje ove vježbe sjedit ćete sa savijenim koljenom pod kutom od otprilike 90 stupnjeva, noga opuštena. Lagano ćete staviti ruku na koljeno s prstima sa strane ili iznad tata, na prednjoj tuberoznosti tibije. Oslanjat ćete se samo na petu i radit ćete pokret rotacije prema unutra i prema van, kao da su to brisači na automobilu. Važno je da napravite oba pokreta, ali trebate inzistirati, dati više naglaska rotaciji prema unutra, kao da želite usmjeriti prste prema drugom stopalu. I primijetite da se taj pokret rotacije događa točno ovdje, na ovoj strukturi. Sad ću napraviti bez ruke, da vidite. Evo, stopalo prema unutra, stopalo prema van. Prema unutra, prema van. Primjećujete da je ovdje gore mirno. Pokret se događa ovdje dolje. Što više inzistirate da tat ide prema unutra, to je više poravnata s patelom. Evo,
Prema van. Ona povlači patelu prema van. Kad se okreće prema unutra. Ona ostaje poravnata s patelom, a da još više poboljšate ovu vježbu, možete postupno malo više ispružiti nogu. I nastavite raditi vježbu. Zatim pokušajte s njom još više ispruženom. Opet nastavite raditi vježbu. Dok ne dođete do maksimuma i ne budete mogli napraviti minimalni pokret. Već sada ti kažem, što ti je noga više ispružena, to će ti biti teže pomicati tuberozitet tibije. Tendencija je da pomičeš kuk i okrećeš cijelu nogu. Što se ne preporučuje? Preporučuje se da držiš bedro mirno. I da pomičeš samo. Tuberozitet. Samo nogu, samo kost tibije. I još jedan savjet. Ako i dalje imaš poteškoća, možeš povezati pokret okretanja stopala prema unutra s pokretom savijanja koljena. Zamisli brisač za pod, kao da želiš nešto povući prema sebi. Ispruži koljeno stopalom okrenutim prema van. Okreni stopalo prema unutra i savi koljeno. Ispruži prema van. Okreni prema unutra i savi koljeno. I došlo je vrijeme za dijeljenje. Podijeli ovaj video sa svojim prijateljima, sa svojom obitelji, s onom osobom koja se žali na bol u koljenu. Ako me gledaš preko Facebooka, označi ovdje svoje prijatelje. Podijeli. Ako me gledaš na YouTubeu, kopiraj adresu iz preglednika. Ili potraži ovu strelicu bilo gdje ovdje na video. Ili blizu videa. I podijeli link ove stranice, link ovog videa, na svojim društvenim mrežama. Na Facebooku, na Whatsappu, na Twitteru. Jer tako možeš učiniti da ova poruka, ovaj savjet ovdje, dođe do sve više ljudi. Možeš pomoći da uspijemo smanjiti bol kod mnogih ljudi. U sljedećem videu ću pokazati vrlo praktičnu vježbu za poboljšanje mehanike, poboljšanje klizanja patele. Ovdje ću završiti. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Bog, bog.